Ljudi vjere. Poštovani slušatelji, dobrodošli u emisiju Ljudi vjere. Na početku vas pozdravljaju Jadranka Besednik i Ana Dagilić. U današnjoj emisiji Ljudi vjere naš je dragi gost, glazbenik, tekstopisac, skladatelj, ali i uspješni poljoprivrednik iz Vrpolja pored Đakova, Zvonimir Kalić. Hvala vam što ćete s nama podijeliti barem dio svjedočanstva, svoje vjere i kako vas ona vodi u životu. Kažem dio, evo koliko stane u ovih 20 minuta koliko imamo. Dobar dan, dobrodošli. Hvala puno na pozivu, lijepi pozdrav i vama. Krenimo od glazbe, evo u početku, iza vas je samo u ovoj sezoni već nekoliko koncerata, nastupate s bendom Noel, vašim bendom. Kako je počelo vaše zanimanje za glazbu općenito? Moramo uzeti u obzir da ste bili zapravo jedan od najmlađih solista na tom duhovnom polju kod nas u Hrvatskoj. Glazba je naravno povezana sa vjerom i o tome ćete nam, nadam se, nešto reći, ali evo kako je sve to počelo, kako ste uplovili u te glazbene vode? Pa evo, kao što ste spomenuli, glazba je baš prisutna u mom životu od malih nogu. Ja sam jednostavno dijete koje je stvarno voljelo pjevati i dan danas pjevam. Zapravo se to nekako odrazilo 2007. godine, konkretnije u duhovnom stvaralaštvu, kad se moja majka evo predstavila sa autorskom pjesmom na Bonofestu u Vukovaru. Naravno pozvala me da sudjelujem s njom, da budemo nas dvoje u duetu. Ja u toj dobi kao jedan tinejdžer, imam uvijek nekakvu tu tinejdžersku dobu, onako malo šašavu, ludu. Ja sam jednostavno onako malo bio sramežljiv, pa sam izbjegao taj susret, taj duet sa majkom, nego sam ga više zapratio sa strane, iz publike. I to je onako u meni jako, jako zaživjelo. Želja da budem i ja dio toga što je upravo moja majka. I evo, na nekakav duhovni poticaj 2008. godine i na maminu molitvu, jer je molila da ja evo pokušam nešto napisati, da Duh Sveti djeluje. Evo, Duh Sveti se odrazio na jednu pjesmu koja se zove Moj Isuse dragi. Poslao sam ju na natječaj, napravili smo jednu lijepu pjesmu, onako dječju pjesmu, nazovimo to tako, koja je ušla u jedan uži krug festivala pjesama za izvođenje. I tu kreće jedan moj lijepi put u duhovnom stvaralaštvu, koji se onda kasnije nastavio sa radom i dragim autorima Josipom Dević i Viktorom Kesslerom. To su mi evo dragi moji autori i prvenstveno prijatelji, mogu slobodno reći, iz Subotice, s kojima sam evo ispisao jedno lijepo desetljeće rada i puno, puno lijepih pjesama, suradnji, i evo imamo još puno želja koje ćemo, nadam se, odraditi. Znaš li tko za tebe budi dan i noć spušta kad si umoran i smiješi se gledajući te dok ti sanjaš snove velike? Onaj koji za te sreću tka i čuva te kao vode kap kad ti krila tuga savije, krilom križa svoga pokrije. Zapjevaj Gospodinu, zapjevaj Gospodinu, kad te život lomi baca i kad sreći nema kraja, ti zapjevaj svom Gospodinu. Zapjevaj Gospodinu, zapjevaj Gospodinu, kad je tvrda križa staza, srca pjevaj hvala, ti zapjevaj svom Gospodinu. Vi ste također nositelj iz 2019. godine jedne vrlo lijepe titule, a to je titula najuspješnijeg mladog poljoprivrednika, i vaš posao je zapravo, dakle, vi ćete nam o ovim tehničkim detaljima, OPG Kalić Zvonimir Croaticana, dakle industrijska konoplja je u središtu. Ono što me zanima, evo da nam ispričate kako je zapravo počeo taj jedan sasvim novi korak zapravo za vas i kako ste i tu doživjeli intervencije i vodstvo od Boga? Pa mi smo inače obitelj sa sela i baka i djeda su se bavili poljoprivredom, dakle to su baka i djeda sa mamine strane. Inače sam ja iz obitelji koja je poduzetnička obitelj, iz privatnog posla, gdje su roditelji naravno mene kao djete usmjeravali da nastavim onom tradicijom kako su započeli. No nekako evo nisam baš gajao tako tu veliku ljubav prema tom poslu, a radilo se zapravo o autobranši.
ja sam jednostavno gajao nekakve druge ljubavi, dakle više tu bila prisutna glazba ili poduzetništvo u nekom drugom sektoru poduzetništva. Kako sam završio fakultet, sva okosnica se tog posla vrti oko moga dide koji je nažalost ostao bez svoje bake koja je doduše bila čak i mlađa, 13 godina. No evo, Bog je pozvao baku i didu ostavio s nama. Naime, dida nam se teško razbolio. U tom nekakvom paralelnom periodu roditelji su doživjeli recesiju u svom privatnom sektoru. Zatvorili su firmu. Ja sam tu ostao na fakultetu. Trebalo je plaćati sve moguće obveze preko ispita, stana, hrane. Znate kako to već ide. I događa se situacija da nam, evo, dida nažalost završava u bolnici, da eto, iz ne znam kakvih situacija se događa da dida je obolio od galopirajućeg tumora na mozgu i to u zadnjem stadiju. Mi smo to primijetili doslovno jednom krahkom, nazovimo to tom danu, kad je baš je ono, samo na jednom je kao da je nestao. Jel? Do tada je bilo sve zapravo potpuno normalno. I kad su doktori zapravo digli ruke od njega da više nema medicinske pomoći, postoji jedna pomoć koja je, ono, nazovimo to, stalno prisutna, ako je dobro vidimo i ako je dobro gledamo. To je dragi Bog kojemu smo se najviše molili i didu prikazivali kroz molitve da neke svoje krizne situacije možda lakše prebrodi. I ono što je, ajmo reći, nama ljudima dano na zemlji, a možemo nešto alternativno pomoći, evo, bila je ta konoplja, ulje konoplje koje je njemu u situaciji pomoglo da je za 40 dana povratio snagu govora i hoda, a te stanice tumor je pritiskao i kompletno uništavao. Dida nam je uz konopljino ulje, uz alternativnu hranu, uz ekološku hranu i čak i dijetu bez ugljikohidrata poživio skoro godinu dana i nama je to bio zapravo okidač da, pošto smo obitelj sa sela i imamo puno zemlje, da našu zemlju umjesto žita, ječma, kukuruza pretvorimo u proizvodnju industrijske konoplje. I to se dogodilo 2013. godine kada smo imali, evo, prelijep prinos i to je bio jedan vjetar u leđa, samoj proizvodnji, iako je ista proizvodnja od 2011. registrirana kao ekološka proizvodnja, tako da smo u godini proizvodnje konoplje već bili certificirani ekološki proizvođač. Imali smo naravno svoju sirovinu. Nekako, evo, želje su odmicale, vrijeme odmicalo, usmjerilo nas je na to da se ipak bavimo s proizvodnjom finalnih proizvoda, što smo danas godinama rada razvali na prekrasnih 30, skoro 40 proizvoda, kako prehrambenih, tako i kozmetičkih. I tu se događalo da jednostavno smo gospodina upoznavali još više, upoznavali smo ga kroz probleme života, kroz bolest, ono što nažalost ljude često na nekakvoj završnoj fazi života dogodi nekakva bolest, treba se gospodinu okretati, treba ga moliti, treba mu vapiti. Nama je davao snagu, vjerojatno je davao mom djedu, ali davao je i nama da možda onaj trenutak kad bude dida odlazio na onaj svijet, da budemo snažni, da ne plačemo, jer rađa se zapravo ponovo, život se nastavlja nakon smrti. Evo, teško je to za prihvatiti neko kad voljenoga gubite, ali dobiti tu duhovnu snagu, to možete samo od dragoga Boga. I upravo to svjedočenje vjere, evo, obitelj, evo, mama, otac, teta, ja smo doživjeli i evo, prenosimo na svoje bližnje, na prijatelje. Evo, jedna baka nam je tu, evo, još 88 godina je baka napunila. Baka je ono baš čelična žena. I jako sam sretan što ju imam, evo, tako da to što su oni usadili u mene, tu ljubav, to odgajanje i prenijeli tu jednostavno vjeru koju su primili od svojih roditelja, ja zapravo želim jednog dana kad budem imao svoje obitelj prenijeti na svoje potomke. Kako posluje jedna vjernička obitelj? Koliko vam tu vjera igra ulogu, a s druge strane, evo, i kako je vas obitelj vodila u vjeri kroz vaše djetinjstvo preko odrastanja, evo, do danas? Koja je uloga obitelji u vašem vjerničkom rastu? Pa moji su prvenstveno usadili puno ljubavi u mene, puno razgovora, da sve svoje nekakve probleme, poteškoće za vrijeme obrazovanja ne tražim na ulici, ne tražim u nekim porocima, nego da tražim zapravo u rješenju zajedno sa svojim roditeljima. Pošto kažem, evo, mi smo, odnosno ja sam od malih nogu prisutan u crkvi kao ministrant, pa kao sudionik dječjeg zbora. Eto, tu se nekako razvila ljubav da i dalje radim, da stvaram i da
Boga slavim onim što sam doživio i što su moje meni usadili. Što se tiče posla, nema dana kad mi ne uđemo u našu njivu i mi se ne pomolimo. Daj Bože blagoslov na ovu našu njivu, da ovdje izraste naša industrijska konoplja i da mi to možemo na kraju uspješno uzgojiti, proizvesti i da oni ljudi koji će na kraju krajeva to koristiti da budu sretni i zadovoljni. To je nama prvenstveno najbitniji, ajmo reći, proces proizvodnje, odnosno najbitnija stavka. A roditelji su, evo kažem, od malena u mene usađivali one najvrijednije stvari na kojim od srca zahvaljujem i za sve svoje, naravno, trenutne poteškoće, probleme uvijek rješavam sa roditeljima, savjetujem se s njima i uvijek mi onako daju maksimalnu podršku. A s druge strane, jedan totalno običan ili svakidašnjan dan uvijek krene nekakvom zajedničkom molitvom ili i ako se možda zbog hrpetinu posla, ama ne dogodi, ne znam, baš molitva kao molitva, ali uvijek kažemo: Bože, pomozi, Isuse, misli ti, budi Bože prisutan. Ili ako je nekakav krizni trenutak, nemaš se s kim posavjetovati, zazoveš do dragog Boga da te Duh Sveti zapravo vodi, da ti kaže što trebaš reći u tom trenutku, kako treba postupiti da bi, evo, najpravilnije se odrazilo nešto. Evo, u tom svjedočenju vjere, ono, redovno, iako je tu prisutna naravno i crkva, naravno, bez svete mise nema ništa, bez primanja tijela Kristova, pa nema veće blagodati. Kužite me, nema bolje hrane od tijela Kristova. Zašto? Zato što nam je to okrijepa, to nam je snaga, to nam je vodilja, to nam je pomoć, to nam je blagoslov, to nam je milost. Pa kako da Boga prezentiram i ne kažem: ljudi, trebate ga doživjeti i osjetiti. Kad biste ga vidjeli, doživjeli, evo i kroz pjesmu ako treba, bili biste toliko sretni. Zapravo, mogli biste ma brda i planine premještati. Evo, to je nekako naše radosno, evo, doživljavanje Boga. Iako nismo mi obitelj koja je samo sretna i vesela, mi smo obitelj koji smo prošli i razno razne krize i poteškoće, no sjećam se svoje majke, evo recimo dajem za primjer, ako se mama i tata, ne znam, nešto, neću reći posvađaju, ali imaju nekakvih nesuglasica, mama je ta koja neće možda reagirati na kontra oca, nego ona je više osoba koja će, iako voli ona ići glavom kroz zid, ali kad je u tom trenutku nešto takvog tipa ili primjera, više će pognuti glavu i poslati mome ocu blagoslov. Evo, Bože, blagoslovi ga. Naravno da će Gospodin vjerojatno providiti da možda moj otac dalje više ne ide nekakvim povišenim tonom. Ako govorimo o nekakvom raspravljanju, evo, na banalan rasprava. Svakodnevni primjer. Ali slati blagoslove, to ne mora biti da bude zapravo krizna situacija. Pa lijepo je ako nekoga vidiš nakon dugo vremena, ali lijepo je reći: Bog te blagoslovio. Evo, radi svojim poslom, trudi se, budi uporan, budi marljiv, ali Bog te blagoslovio za sve ono što činiš i što radiš. Lijepo je primati blagoslove i blagoslov se u svakom slučaju odražava na nas. Bog je velik u životu mom. To je naslov albuma koji ste izdali, mi se nadamo i novim albumima. Je li u planu možda? Je u planu, je sigurno. Zanimljiv je taj naslov albuma i zapravo sve govori, ali željela bih čuti, evo za kraj, čuli smo na koji način ste rasli u vjeri, na koji način vaša obitelj i dan danas raste u vjeri. Kako je Bog velik u vašem životu? Pa to je, je Josipa Dević, koja piše prekrasne pjesme, napisala tako lijepim riječima, da kad sam čuo tu istu pjesmu, rekao sam: ovo je baš moja pjesma, ovo je onako rečeno kako bi čak možda ja na nekakav svoj skroman način, laički ili amaterski, htio reći Bogu. Velik je da, ja vam to ne mogu opisati, kako da vam kažem, velik je, toliko je velik da sam presretan što me usmjerio i postavio upravo na ovaj put poslanja. Da sam se ponovo rodio, ne bih mogao bolje izabrati. On je napravio onako kako treba biti. Dao mi je to što mi je dao i dao mi je koliko mi je dao. Ja maksimalno koristim te alate, nazovimo to alate, jer on to zaista zaslužuje. Tolika blaga ovog svijeta, tolika prostranstva, toliko ljepota je
nazovimo ga pod navodnike krivac, ali samo Gospodin. A i krivac za sve naše duše koje su, evo, male, ponekad i grešne, naravno, hoću mu reći hvala ti. Hvala ti što sam danas prisutan ovdje. Hvala ti što imam zdravog oca, zdravu majku, zdravu tetu, zdravu baku. Evo, neka ta zajednica raste. Nagradi me svojom, evo, svojim milostima da ja jednog dana imam svoju obitelj koju ću moći odvijati onim načinom kako su mene moji roditelji ovoga odgajali. Da im usadim puno, puno ljubavi. Dar opraštanja je nešto što je najteže svima nama priznati ili trenutno teško možda ili najmanje prisutno u životima, ali evo, pjesma je Bog je veliko u životu mom rekla sve ono što mu ja hoću reći, zahvala, hvala, odnosno ljubav, jedna prekrasna molitva. Volim, pjevam i kad god budem mogao, ja ću uvijek svojom pjesmom reći Bože velik si i hvala ti na svemu. Zvonimir Kalić bio je naš današnji gost i evo ja ću završiti onako na tragu onoga što ste i vi malo čas rekli. Bog vas blagoslovio u svemu što radite. Hvala puno, puno na tom blagoslovu. Došli smo do kraja današnje emisije Ljudi vjere. Na kraju slušamo pjesmu Bog je velik u životu mom. Lijepo vas pozdravljaju Jadranka Besednik i Ana Dagilić. Do slušanja. Nisu za ljude tamne strane ulice, ni put za nebo strme staze litice, pa i kad dane ti pokrije noć, zle sile znaj ruši njegova moć. Pusti nek Bog uđe u život tvoj. On za te piše sasvim nove stranice, jer Božja ljubav nikad nema granice. Rukama sa križa stvorio je duge, spojio nebo i zemaljske pute. Pusti ga da uđe u život tvoj. Pusti ga da uđe u život tvoj. Probudi se, darovan od Boga svog. Uskrsnuo za te, otkupite Golgotom. Gradimo prijestolje. Srcu prilazi, nasmijan s tobom kroz dane prolazi. Stišao je tvoje vihore oluje, izgubljenog sina lutanja i kušnje. Velik je Bog u životu tvoj.